Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Evo što donosimo u ovotjednom izdanju emisije Kartolina. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban, gradonačelnik grada Trilja Ivan Bugarin i ravnatelj županijske uprave za ceste Split Petar Škorić otvorili su radove na izgradnji odvodnje naselja Grab te rekonstrukciji županijske ceste Vratnice Grab s izgradnjom nogostupa. Općina Klis u dogledno vrijeme trebala bi krenuti u izgradnju novog dječjeg vrtića. Izgradnja vrtića prioritet je ovog mandata i to ćemo putem EU fondova na zadovoljstvo svih nas i riješiti, istaknuo je načelnik općine Klis Jako Vetma. U Trogir stiže prvi street food festival. Svibanj će za Trogirane biti poseban i to u gastronomskom smislu. Ostanite s nama u narednim minutama. Otvoreni su radovi na izgradnji odvodnje naselja Grab i rekonstrukciji županijske ceste Vratnice Grab. U sklopu ovog projekta izgradit će se nogostup, javna rasvjeta i riješiti odvodnja naselja Grab. Za projekt su ishođene dvije građevinske dozvole, građevinska dozvola ceste te odvodnje. Našli smo se danas ovdje da obilježimo početak radova na rekonstrukciji županijske ceste Vratnice Grab i odvodnji samog naselja Grab. Riječ je o projektu koji je pripreman zadnje 2-3 godine u sklopu aglomeracije, zajednički projekat Županijska uprava za ceste, grad Trilj i vodovod i odvodnja Cetinske krajine, i Hrvatske vode su u to uključene. Dakle, evo, dočekali smo i to da praktički čekajući da riješimo pitanje kanalizacije, iskoristit ćemo situaciju da rekonstruiramo ovu cestu, da se sagradi nogostup, da se napravi javna rasvjeta i da se ljudima ovdje poboljšaju uvjeti života. Riječ je o zajedničkoj investiciji Županijske uprave za ceste, grada Trilja te vodovoda i odvodnje Cetinske krajine, čija se suradnja pokazala odlično, istaknuo gradonačelnik Trilja Ivan Bugarin. Zadovoljstvo mi je danas ovdje biti sa županom i sa ravnateljem Županijske uprave za ceste na otvaranju ovih radova. Želim se zahvaliti svim akterima koji su sudjelovali na pripremi ovog projekta, Županiji Splitsko-dalmatinskoj, Županijske uprave za ceste, vodovodu i odvodnji Cetinske krajine, da ovaj projekt je jako bitan za ovo naselje Grab. Ovdje se pokazala dobra suradnja grada, županije i vodovoda i Hrvatskih voda. Mi ćemo ovim projektom riješiti i ovu kritičnu dionicu prometne sigurnosti, gdje je nažalost bilo i preminulih i poginulih pješaka, i grad će dalje nastaviti ulagati u ovakve infrastrukture i moram reći da me veseli jer je došao ovaj dan. U Splitsko-dalmatinskoj županiji trenutno je aktivno čak 6 aglomeracija, Kaštela, Trogir, Sinj, Trilj, Imotski i Hvar, a županija sudjeluje na svim navedenim projektima. Ovaj projekt je uistinu specifičan. Specifičan je zato što pokazuje sinergiju više subjekata, ali i više koristi, odnosno više benefita ovaj projekt pokazuje. On je u sklopu aglomeracije. Vi znate da na području Splitsko-dalmatinske županije je aktualno trenutno 6 aglomeracija. Nije ih na odmet ponoviti: Kaštela, Trogir, Solin, Split, Sinjska aglomeracija, Triljska aglomeracija, Imotska aglomeracija, Hvarska aglomeracija. I one su sve zahuktale se. A zahuktale su se upravo zbog ove sinergije o kojoj govorimo. Splitsko-dalmatinska županija u gotovo svim tim aglomeracijama sudjeluje prije svega za izdavanje legata, a zatim sudjeluje i kroz razna imovinsko-pravna pitanja i izvlaštenja, što je slučaj ovdje. I treći najbitniji segment ove sinergije je tamo gdje se radi aglomeracija, potrebno je urediti kompletno infrastrukturno prometnicu. Vrijednost investicije iznosi 10 milijuna kuna, a rok za realizaciju je 18 mjeseci. Sukladno najavama Vlade Republike Hrvatske o raspisivanju natječaja za izgradnju novih vrtića, mnoge jedinice lokalne samouprave žele se prijaviti i osigurati svojim mališanima kvalitetne uvjete predškolskog odgoja. Međutim, jedinicama lokalne samouprave svakako je i općina Klis, koja će novi dječji vrtić graditi na grebenu u Klisu. Evo, upravo sukladno odlukama Vlade o raspisivanju natječaja za vrtiće na području Republike Hrvatske, mi smo odabrali jednu lokaciju koja je dosta dobra za sam Klis i za cijelo područje Klisa. To je na grebenu u Klisu, dakle tamo ćemo raditi novi vrtić za sve naše predškolce i mislim da je to projekt koji će zadovoljiti potrebu za predškolskim
polaznicima tog programa za sljedeći 20 godina. Da bi boravak djeteta u vrtiću bio sufinanciran, jedan od osnovnih uvjeta je svakako prebivalište roditelja na području općine Klis. Prije nekoliko godina uveli smo red po tom pitanju, istaknuo je načelnik općine Jako Vetma. Pa bilo je tu dosta problema, naime, mi smo dugo vremena sufinancirali neke stvari koje realno ne želimo, dakle, postoje uvjeti koji moraju roditelji ispuniti da bi dijete bilo sufinancirano u vrtiću. Mi smo prije 5-6 godina uveli sufinanciranje privatnih vrtića i nije nam problem uopće uložiti sredstva u taj dio, međutim želimo to raditi na transparentan i jasan način. Dakle, roditelj mora biti prijavljen na području općine Klis, moraju oba roditelja biti zaposleni. Tako da smo tu uveli malo reda, nekima to ne odgovara, ali tako ćemo nastaviti dalje. Mislim da je po pitanju upisa sve ok, iako su upisi u tijeku, tek ćemo vidjeti tamo kroz 6. i 7. mjesec ima li eventualno još nekakve potrebe, ali s obzirom da su financiramo privatne vrtiće, vi ćemo pronaći mjesta. Ono što je potreba je da danas sutra se odvojimo od dječjeg vrtića Cvrčak, solinskog vrtića, većinom solinskog vrtića, to je već napravila općina Dugopolje, sad će ići općina Klis, želimo imati svoju ustanovu, želimo sami imati mehanizme i cijena i svega onoga što jedan vrtić treba i na kraju krajeva Klis dobiva sve više stanovnika, demografske mjere su tu prisutne, tako da vrtić je neka sljedeća stepenica našeg razvoja. Broj stanovnika Klisa raste iz godine u godinu, a po posljednjem popisu stanovništva treći su u Republici Hrvatskoj po broju stanovnika. U Trogiru je predstavljen program prvog street food festivala Babarol. Riječ je o gastronomskoj manifestaciji koja će se održavati od 20. do 29. svibnja. Nova manifestacija u gradu Trogiru, prvi trogirski street food festival koji će se održati na platou iza kule Kamerlengo u podnožju našeg najreprezentativnijeg kulturnog objekta u periodu od 20. do 29. svibnja. To će biti prava gastronomsko-glazbena manifestacija i ono što želim naglasiti da ponudom ovakve vrste manifestacije podižemo ljestvicu kvalitete ponude u gradu Trogiru, jer upravo vrhunski majstori, šefovi gastronomije koji će se prezentirati svoje proizvode i svoje delicije na našem festivalu, našem novom street food festivalu, bit će pravi primjer promocije Trogira kao grada majstora. Program uključuje kuhanje, pjevanje, kreativno izražavanje. Imamo jako puno koncerata, 25. godišnjicu slavi Neno Belan i njegovi Fumensi, dolazi nam Gina Damjanović, Uršula Najev izvodi tribut, to jest omaž Amy Winehouse, Alejandro Buendia, TBF-ovci će se naći u DJ ulogama, Dino Dvornik Tribute Band, nakon Torina dolazi nam Mija Dimšić, Vinko Čemeraš, pobjednik Voice-a, ma brdo koncerata. Tu su još i edukativni paneli, učit ćemo kako napraviti savršeni hladni Fredo uz Costa Coffee, naučit ćemo kako praviti dobre ljetne koktele. Posebno će se istaknuti prvenstvo Rafioli. Saznaćemo i tko je najbolji u spremanju te poznate trogirske slastice. Jako težak i jako zeznut recept. Kod nas, mi smo obitelje s Korčule, mi imamo klašune. To je, ajmo reći, slično je rafiolu, samo je puno deblje tijesto, ali isto je jako zeznuto za napraviti. Sa rafiolima sam imala iskustva prije jedno 5, možda 6 godina i sama sam se okušala u izradi, ali jednostavno toliko je kompleksno, toliko je složeno, tako se stvarno divim gospođama, muškarcima, već ko to radi, jer stvarno zahtjeva umijeće, pogotovo kad je izrazito tanko tijesto, punjenje mora biti dobro balansirano, sve skupa se jako veselim vidjeti 20 jako dobrih rafiola. Prvi trogirski street food festival trebao bi postati tradicionalna manifestacija. Trogir, buduća gastro destinacija. Pa, definitivno u Trogiru smo malo to zapustili. Ja sa svojim restoranom nastojim stvarno cjelogodišnje poslovanje prvo napraviti, a druga stvar ponuditi nešto što u gradu se ne nudi, a da je usko vezano u samu tradiciju, u samu kulturu i sami Mediteran na kojem pripadamo u biti. Novi iskorak u turističkoj ponudi grada Trogira, gastronomski meštri i njihovi ukusni zalogaj. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovom izdanju Kartoline. Budite s nama opet za tjedan dana, a do tada srdačan pozdrav!